Tino Marković i Daniel Komičić, koji će vam reći više o tome kako će četvrti tjedan dizajna Zagreb izgledati. S nama je gospođa Ana Pančar-Kunčević ispred Gradskog ureda za gospodarstvo, gospođa Suzana Janecki, direktorica Austrijskog kulturnog foruma Zagreb, i Ema Gerovac, naša draga suradnica koja će ove godine voditi food design, i reći vam više kako koristiti ove branče, kako doživjeti jedno posebno iskustvo branča. Molim da nakon 10 se ostanete još malo. I predstavljanje tjedna dizajna, četvrtog tjedna dizajna Zagreb. Četvrti tjedan dizajna održat će se ove godine od 9. do 14. svibnja na više od 50 lokacija po cijelom gradu. Dakle, od prošle godine uveli smo program Tidozaga partner lokacija i pokušali smo proširiti, i nadam se uspjeli u tome, pokušali proširiti tjedan dizajna tako da cijeli grad živi taj dizajn u tom tjednu. Naš glavna lokacija i ove godine je Lauba, naš dom od prve godine od kada smo pokrenuli zapravo projekt tjedna dizajna. S tim da ove godine, kao i svake, pripremamo tiz iznenađenja. Događanja, paralelno će se ovdje događati stvari svaki dan od otvorenja 9. sve do utorak, sve do zatvaranja u nedjelju 14. na otvorenju ćemo imati nastup Krudera, možda najpoznatijeg austrijskog DJ-a danas. Na zatvaranju će biti Nipple People, dakle dva velika partija. Dnevni program, srijeda, četvrtak i petak, traju od 14 sati pa do na večer. Započinju sa otvorenjima, dakle izložbe će biti otvorene, bit će radionice, bit će specijalizirane konferencije poput produkteke. Na večer projekcije dokumentarnih filmova o dizajnu i program sa DJ-ima, neka mali party svake večeri. U petak je noć dizajna, petak 25. kada će svih tih 50 lokacija posebno oživjeti sa svojim programima, sa predstavljanjima novih proizvoda, premijerama, koktelima, druženjima. Evo, ove godine smo uspjeli skoro udvostručiti broj lokacija i to je u principu srce tjedna dizajna, svakog tjedna dizajna u svijetu. I sve skupa kada se to zbroji, možemo reći da je ovo najveće događanje za dizajn ikada održano u Hrvatskoj, dakle Design Park i Lauba kao središnje lokacije i ovih 50 po cijelom gradu. Polje dizajna koje se bavi hranom u svim njezinim aspektima, kroz interijere restorana, različite instalacije, gastronomske evente i sve ono što je hrana i dizajn zajedno. Znači, pokušavamo vidjeti kako se može u Hrvatskoj, koja je turistička zemlja i imamo dobru gastronomiju, kako to dvoje možemo spojiti kroz dizajn. A ove godine, kao što ste već čuli, imamo dvoje inozemnih gostiju. To je Food Curators iz Rotterdama, jedan veliki studio za food design koji je jedan od najbitnijih trenutno u tome polju, i Tools for Food iz Pariza. Znači, oni će imati i radionicu i predavanja ovdje i mi ćemo raditi jednu kupolu koju će se moći isprobavati hrana i raditi, u kojoj će se moći uopće upoznati više sa tim što je to food design kao disciplina.